Amen. Možemo nastaviti, Gospoda, obožavati. Služba se nastavlja, služba slavljenja, obožavanja našega Boga, Spasitelja, Otkupitelja. Jer blagoslov, slava, mudrost i zahvalnost, čast, sila i snaga pripada Bogu našemu vijeke vijekova. I danas na ovom mjestu otvorimo srca što nam Bog želi govoriti, što Bog želi danas učiniti u našem životu, danas. Otvorimo srca čista, skroz Gospodinu. Skroz Gospodinu, kada nešto pitamo, da budemo otvoreni za odgovor, da i odgovor ne. I često dolazimo Gospodu po neki odgovor već svojim očekivanjem. To je isto kod vam dijete dođe i pita, tata mogu ići kod Marka da se igramo. Ti si i sa stavom, i ti si moj otac, ja te poštujem, svaka tvoja odluka je dobra za mene, ja tražim tvoju odluku jer znaš što je dobro za mene, tako mi imamo stav prema Bogu. I tražimo Boga, kao to malo dijete, hoće smijem iti kod Marka da se igram s njim. I otac kaže ne. I dijete odmah, pa zašto ne, pa moram ići, pa ti si loš otac. Ne sviđa mi se taj odgovor, ne. Često smo mi takvi. Zovemo Boga Gospodinom, a ne živimo tako. Tražimo ga odgovor, tražimo ga vodstvo, a opet idemo onim putem koji se nama čini ispravni. Čini. Mudri jezici kažu da se put čovjeku može činiti ispravno, ali vodi u propast. Jedno je što je vodstvo razuma, a jedno što je vodstvo duha. Ali zbilja, blagoslovi, slava pripada našem Gospodinu. I uzvisimo ga na ovom mjestu. I htio sam na početku samo da par stihova iz psalmi. Na početku kad sam počeo čitati Bibliju, psalmi i mudre jezike mi baš nisu rezale, preskakao sam ih. I ih većinom nisam razumio. A kad duh zaigra, onda osjetite taj duh koji je onda bio tamo. I sad vidiš tu situaciju, vidiš te probleme, vidiš da Gospod i riješio i kako su i drugi bili u istim problemima. I kad smo mi negdje u umu zarobljeni, ja samo da imam svoju sobu gdje mi niko neće smetati, i onda bi bilo bolje, ili bilo bi bolje da imamo tu svoj prostor, samo naš prostor. I uvijek nas nešto, taj kriticizam, nešto nas ograničava, ali Bog je veći od naših tih ograničenja. Ono što sad imamo, budemo zahvalni. Počinjemo zahvaljivati ono za što imamo, i srce će se već umekšati kad neće stići taj neprijatelj svojim kriticizmom. I ono što me Gospod sad u slavljanju, misao koja mi je došla i vjerujem da moram podijeliti, je to kriticizam. Dosta se kriticizam među nama širi ili u nama radi. Uvijek imamo nešto što nam nije po volji. To bi trebalo ovak biti, to nije ovak, joj, gledaj ovo, gledaj ono. Jer jednostavno, da bi služba išla naprijed, mi se prvo trebamo povezati sa Duhom Božjim. Jer duh je u nama. U našem duhu je, kod navrđenja, Duh Sveti. I kaže u Izaiji 11.2, kaže pismo, jači je onaj koji je u nama, nego onaj koji je u svijetu. Se slažete? A di je, ko je to onaj u nama? Sam Gospod. Duh Sveti nam je dan, u naš duh. I di je on nama? U našem duhu. U našem duhu. I sad trebamo da taj Gospod živi kroz nas. Slava Isusu, zapisano je, Pavao kaže, živi Isus u meni, kroz mene, ne živim više ja, nego Isus u mene. Ja bih volio da ja to mogu reći češće. Često su moje reakcije povezane s tjelesnošću, duša ispliva, pa miješano, duh i duša. Rekli smo da je taj koji je nama jači od onog koji je u svijetu, a di je on u našem duhu. Rekli smo Izaija, želimo nešto 11.2. Kaže, na njemu će duh Jahvin počivat, duh mudrosti, duh razuma, duh savjeta, duh snage, duh znanja, duh straha Gospodnjeg.
prodahnut će ga strah Gospodin, kaže. Jedan prijevod kaže, uživat će u strahu. Dopalat će mu se. Mirisanje će mu biti u strahu Gospodin. Ono što je rekao Isus, ja obožavam vršiti očevu volju. Ali što je očeva volja? Ono što znamo da Gospod daje uputstva kroz svoje pismo, ali i danas on govori direktno u ljudske živote. Svakome od nas može Gospod nešto staviti na srce. Da učinimo. Da se obratimo od nekih stavova koje nisu u redu. I da bi taj duh Božje, ta snaga, taj onaj koji je jači u nama, bio jači od onog koji je u svijetu, moramo mi biti u zajedništvu sa Duhom Svetim. U čistom intimnom zajedništvu, kontaktu i da taj duh zaživi i djeluje kroz nas. Bog je svoju volju, svoj naum, kad je Isus hodao, želio i činio kroz Isusa Krista. Onda je dat Duh Sveti crkvi. I sad je nastavio Gospod Bog raditi svoja djela kroz novo tijelo, duhovno, a to je crkva. I ne možemo nikako drugačije samo po snazi i sili Duha Svetoga. Kao pojedinci slabiji smo. Uči nas pismo da kad se snaga udruži, želja prvo mora biti, koja je željan nekad dođe k meni. Da bi prvo došli Gospod, trebamo osjetiti, vidjeti da smo željni, potrebu neku, da osjetimo i da znamo kamo doći, dođemo Gospodinu, susjeti u našem duhu, ali kad smo tu, snaga se umnaža, jer nas je više s tom istom čežnju. Ali kako se bude umnažala, mi se moramo u duhu ujediniti, spojiti, surađivati, da budemo jedan duh. Ali kako će biti jedan duh kad vladaju nesuglasice među nama možda? U jednom mjeru i drugoj mjeri koji dolazi iz srca. Drugo, kad neke nesuglasice se dođu nametnute izvana. Đavo posije neku sumnju, pa vidiš ga kakav je, pa vidiš ovo, vidiš ono. I onda mi odmah hvatimo to. Pa da, vidiš, stvarno, ja sam bolji, pa ja nemam takvih problema. Kriticizam. Ako neko ima neki savjet ovdje, što se nešto, da bi trebalo se drugačije služba odvijati, može, gledajte ovo. Jedna osoba može zaraziti više ljudi. Ja sam shvatio. Recimo, mene pita žena, kakva je slavljenje bilo? Ja ponekad niti ne znam kakva je slavljenje bilo, jer ja sam nekoliko pjesma toliko pustim kad sam samo ja i Bog. Pjevaj ko da te niko ne čuje, pleši ko da te niko ne gleda. Ja i Bog. Ponekad je malo teže. Ponekad imam potrebu samo da u slavljenju molim. Vi pjevate, ja molim. I sad mi neko može gledati, gleda ovoga, kaj je mlak. Znate kako kršćani znaju neki upotrebljavati mlak za tjelesno izražavanje u slavljenju. A u otkrivenju piše, poznam tvoja djela, mlak si. Tu se odnosi na njihova djela i ponašanje, svjetovno se uvukla i miješala se svjetovno svjetljenočki stavovi sa duhovnim stavovima. Znači, poznam tvoje djela, mlak si, a u slavljenju svaki ima pravo ovdje Božju prisutnost spustiti, raspiriti na način koji on zna. Na koji on zna. Ja sam imao problema s tim. Ja sam imao problema sa željom dok sam molio. I ja sam više kad imamo moliti, kad me obuzme u zajednicu dvoje, troje, bam, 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 u molitvi. Snažno, glasno, brzo. A žena, ona to sporije, sve milo, dražesno, više obožava u slavljenju. I sad ja molim se jednom drugom kolegicom i njoj je predivno moliti sa onom, kaže. I onda ona moli s mojim ženom kasnije i ona veli, ma svoja žena mi je super moliti. Ja velim, pa kakve ti možeš moliti iz mene i s njom, a ja s njom ne mogu. Ja sam skužio da problem u meni. Ja sam se naučio opuštiti s njom u molitvi i kad bi ona molila, ja sam se toliko opuštio da sam samo uživao u toj prisutnosti koja je ona svojim stavom i svojim odnosom, kak je ona naučila imati zajedništvo s Bogom. Ja sam samo bio miran u tom zajedništvu, ne forsirajući. Moraš glasnije, nije dobro tako, možda se borimo. Zato taj kriticizam može neko primijetiti, pa gle, Daniel uopće ne slavi, on tu sad nešto čita po Bibliji.
Neko može doći i reći, pa znaš kaj, osoba slavi, super mu je uvijek, niti ništa ne primjećuje taj problem. I dođe druga osoba do nje i veli, pa vidiš ti to, pa već pet put za redom jedna ti ista pjesma. Tako osobi klike, pa da. I sljedeći put dok je ta pjesma, ta osoba koja do sad nije niti jednom primijetila da se ta pjesma ponavlja, koja je uvijek uživala u toj pjesmi, kad počne opet ta pjesma, ona ne može uživati, jer dojde ta misla koju je drugi posijao u glavu, a gle, opet ta pjesma. A to je istina, ljudi moji. Ko se slaže? Sam samo ovdje u tom problemu. Ili nova pjesma, ja sam imao te probleme, udavom iskreno, je nova pjesma sprintana i dva slova su krivo. Nije ni reći kako treba, dva slova krivo. A nije mogla pogledati, jer koja je već radio, malo da si pročitao prije nek sprinta, da li je to točno sve po redu, ja sam pedantni, dosta hranim za gospodina, nek bude ona kako treba. O. I to kada to svaki put vidim, ja sam pet put znao, ono, nije sam, gled. A vidiš i toga se rješavamo. Važno, ja mislim da je važno o tome razgovarati. Da vidimo, kaže pismo, razotkrivajte djela tame. Ovo ja mislim da je ono, jesu to dječje igre, ja bih rekao. Ali kako se zaigramo, stalno ja ne vjerujem. Tako nekad ne bi primijetili, ne bi nas smetalo tuđe mane ili tuđe ponašanje, tako dugo dok nam neki drugi koji ima kritičnog duha, ne bi ukazao na taj problem od te dotične osobe. Psalm 100. Kaže, uđite s hvalama, vrata njegove, dvore njegove s pjesmama, hvaleći ga ime mu slavite, jer je dobar Jahve, dovijeka je ljubav njegova, od koljena do koljena vjernost je njegova. Tri stalna vječna razloga za zahvaljivanje Bogu. Bez obzira kako se mi osjećali, jer kako su naše okolnosti, jer Bog je dostojan slave. Bog je još uvijek Bog na nebesima, iznad svakog vlasnik poglavarstva, jer je dobar, jer je ljubav njegova do vijeka i od koljena do koljena vjernost je njegova. Ovi koji imaju Varaždinsku Bibliju. Psalam 22.4. Kaže, ti si svet stoluješ nad hvalospjevima Izraelovim. Pravilni opis prevoda ovog biblijskog stiha. Ali ti si svet i prebivaš u slavljenju Izraelom. Bog prebiva u našem slavljenju. Iste reći sjediti na nečem. Bog sjedi. Mi mu gradimo ovdje tron, prijestolje da bude, da prebiva. On se mora osjetiti dobrodošao. Zašto to govorim? Psalam 50.23. A ovo je istina. Ovo je prijevod sad od Derek Prince koji zbilje zna hebrejski. A vidjet ćete i drugi ljetopisa 20 je ukazan na to, jer rekli smo da u Starom Zavjetu je dosta tih borbi slika naših duhovnih borbi. I ima jedna borba koja se zove ti samo slavi, Gospod će sve riješiti. To se vidi u drugom ljetopisa 20, kad je Bog postavio napred svirače, sveti zbor, oni su slavili, hvalili Boga, Bog je učinio da se neprijatelji međusobno poubijaju. Ponekad nas Bog potakne na to, samo da ga slavimo i častimo, on će riješiti naše probleme. A drugo je, u tom psalmu 50.23 kaže, pravo me štuje onaj koji prinosi žrtvu zahvalnu, on priprema put da bi mu ja pokazao Božje spasenje. U drugi ljetopisa 20 se to može vidjeti, takav dio duhovne borbe. Zato slavite Gospoda. Bez obzira kako se osjećali. Ponekad nije moguće, pa molimo, ali onda nam se duša ohrabri. I zato ja uzmem psalam koji je ono, zašto si mi klonila dušo moja, pa ispovjedam. Pa Gospod dolazi. Sve će biti dobro. Ako je ovo kušnjena iz moju izgradnju, slava Bogu. I me treba Bog izgrađivati. Zato disciplina Duha Svetoga, škola Duha Svetoga u svakodnevnom životu je jako korisna. I nemojte prezirati Božje naume, Božju disciplinu. U svakom danu. Molite se, Bože, otvorim oči da vidim tvoju ruku. Što želiš podučiti? Kako bih se priključio tome, ne da bi se odupirao. Jer neka škola Duha Svetoga, neku lekciju, neki prolazi godinu dana, mogu ih preći za mjesec dana, neki prolaze već
5 godina i padamo i padamo i padamo, a možemo preći brže. A Bog nas želi usposobiti i objaviti nam se. Jedna od najljepših poticaja rasti u spoznaji Gospodina Isusa Krista. Kad ga gledamo, u njegov se lik preobličavamo. I slave u slavu, iz vjere u vjeru. Može to biti iz slave u slavu, sve slavniju, ali može biti iz njegove slave u našu slavu, iz njegove vjere u našu vjeru. I dobro je to. E onda, ako mi vidimo Gospodina ispravno, onda trebamo se moliti za pravo spoznaje našeg Gospodina Isusa Krista i se samo Bog objavio u Kristu Isusu i u njemu mi vidimo sve atribute Božije, kakav on jest, kada gledate kakav je on bio po svijetu, što je činio, to je nama primjer, to je nama pokazatelj. I sad molim Duha Sveta da nas uvodi u više istine, nas podučava i otvaramo, Gospode, tvoje srce i na tvoj glas da nas ti vodiš na ovom mjestu danas. Amen. Ja sam zadnji put, dok sam govorio o onome što sve to treba nestati. Kako nas Bog kroz pismo podučava kako neke stvari nisu dobre i da nas On od toga želi osloboditi. Mi smo još oslobođeni jer smo umrli sa Kristom prije 2000 godina na Kristu, na križu. Ali Bog nas želi sad očistiti svojim duhom kroz kupelje, kroz vodinu, kupelje duhom, kroz riječ. I već ima silu i stavu, ljudi moji, ja sam nešto govorio 3 puta, govorit ću još više puta, jer ja vjerujem da nismo ovdje da skupljamo informaciju, jer svaki koji će slušati propovijed i reći to sam već čuo, to vam je pokazatelj da traži samo informacija, ne duha. Ja želim govoriti duhu, vaš duh. Jer to je ono što oslobađa, duh Gospodnji. Kaže Galaćanima, u stvari u Hebrejima 4.12, uistinu je živa i djelotvorna riječ Božja. Idemo to otvorimo. Hebrejima 4.12. Hebrej 4.12. Uistinu je živa i djelotvorna riječ Božja. Ha. Djelotvorna, ljudi. Djelotvorna. Znači da ima neki posao riječ Božja. U nama, recimo, na početak. Sada baš, kad već razgovaramo o tome. Ona je oštrija od svakog dvosjekog mača i prodire do rastavljanja duše i duha. Ona rastavlja dušu i duh. Znači, ona ima posao da u nama rastavlja dušu i duh. Pa, da su duša i duh spojeni zajedno na nekim mjestima, pa ih treba razdvojiti. Pa možda da. Možda ta riječ, baš ono što još znači je razlučuje, razdvaja. Bog nas nekad presvjedoči što nešto radimo po tijelu. Bog nas izloži nekim situacijama da bi nama pokazao što je u srcu, nam pokazao motive. Kaže da Božja riječ preispituje. Idemo dalje da vidimo. Nakane, kaže, srca. Prodaje znači do rastavljanja duše i duha, zglobova i moždine i može suditi nakane i misli srca. Nakane i misli srca. Kaže David u psalmu jednome, Bože, ko bi vidio one sve te grijehe, sve prijestupe, očistimo tih tajnih grijeha. I nema stvorenja skrivena pred njim, naprotiv sve goli i otkriveno očima onome komu moramo dati račun. Da bi grijeh mi neki vidjeli, moramo biti presvjedočeni. Znači, prvo prepoznati grijeh, priznati da je sukladno Božoj riječi zlo i ne želimo to više imati u srcu i tražimo Boga za oproštenje i isceljenje, snagu za vršenje njegove volje i zaštitu. Od nekih, spomenut ću opet, od nekih ovisnosti, od nekih problema, od nekih navika, loših povrijeđenosti, pogrešnih stavova, Bog može odmah trenutno iscijeliti i promijeniti. Ali ona si mijenja i posvećenje proces, nekad to ide u koracima. Proces odvija se. Neko vrijeme. Promjene ne mogu doći sve u jednom trenutku, ni ne mogu doći do svakog područja života u isto vrijeme, ali promjene će biti tu i bit će u porastu kako vrijeme prolazi. Ja vjerujem da svaki od vas vidi da Bog radi u vašem životu, je li tako? I možemo reći, Bog radi u mojem životu. Jer ne prije kad dođe i kritizirati, ja vidiš pa kako si, ti uopće nisi ti spašeni. Imam možda riječ za nekoga. Problem je k tome
Kad mi sve volimo kvalificirati, rangirati, tako i u službi među nama, recimo, vidimo i u svijetu položaj, pa mi kategoriziramo, a ovo je važnije, ovo nije tako važno. Tako mi volimo često i grijehe kvalificirati ili kategorizirati. E, ovo je najveći problem u mojem životu, ja se moram toga riješiti. Bogu sad to je stvarno, nije milo, to je najveći moj problem, to me najviše koči u životu. Mi smo toliko skoncentrirani na taj jedan grijeh, da neke stvari oko nas se još uvijek stoje, koje se možemo prije riješiti, prije ovih 10 nego ovoga jednoga, i još se čak neke stvari umnožavaju. I Bog kaže da ne trebamo kvalificirati grijehe, jer onda mi biramo kako ćemo se kojega grijeha riješiti, nek se damo Duhu Svetom na upravljanje, na čišćenje, i On će rješavati nas tih stvari kako On želi, jer to je njegov posao. I riječ je ta da grijeh koji se neko bori i on udara i uvijek skoncentrira taj grijeh. Taj grijeh ima oslonac. On može biti i zato ga ne možete srušiti. Prvo, zato je radite u svojoj snazi, a ne u snazi Duha Svetoga, a drugo, jer taj oslonac je neki drugi grijeh. Nemojte toliko biti skoncentrirani i vi da se odabirate kojeg ćete se grijeha riješiti. I Bog će porušiti ovih tri i ovaj sam bude pao. To je sloboda u Kristu Isusu. Mi smo slobodni. Hvala Bogu. Ali nek i taj Božji Duh u vama bude slobodan se izražavati i djelovati. Nek Duh Sveti radi i djeluje u vama. Na taj način isto ograničavamo djelovanje Duha Svetoga. Kad mi sami odabiramo kojeg se grijeha trebamo riješiti. I znam da imate problemi, da vas srce boli zbog toga. Ali održavate, kako smo rekli, pod svjetlošću Božjom, da to je grijeh. Neću biti prevaren da nakon 2-3 dana, a nije to tako strašno, ali dajem se Bogu u ruke, jer On me čisti. On me voli, On me vodi. I njegova snaga je u meni. Njegova snaga je u meni. Njegova snaga je u meni. Zato ne volim reći, kad nekada razgovaram, pa nisam ti, s nekim vjernicima, pa nisam ti ja tak veliki vjernik, nisam ti ja tak baš načitani, nisam ti ja tak baš poznavatelj pisma, nije bitno to. Bitan je Duh Sveti u tebi. Svaki od vas je nadnaravan. Ne da je manji ili veći, nadnaravan je. Taj nadnaravan Duh Sveti, Duh Boži u vama. I dajte mu još više prostora. Zadnji put sam znači govorio o sve to treba nestati. I spomenuli smo znači Kološane 3.8, Efežan 4.31, odbacite i vi svetu srdžbu, ljutnju, zloću, psovanje, sramotne riječi iz usta svojih. Svaka gorčina, gnjev, ljutina, vika i psovka, neka se ukloni od vas. Odbacite srdžbu, ljutnju, zloću, psovanje, sramotne riječi iz usta svojih. Svaka gorčina, gnjev, vika i psovka, neka se ukloni od vas. Odbacite svaku zlobu, lukavstvo, licemjernost, zavist i svako klevetenje. Ljubomora, natjecanje, ogovaranje, nepraštanje, ponos, samo pravednost, sve to treba nestati. Galačani 5. Ste ovdje? Slava Bogu. Gdje Duh Gospodin, on je sloboda. Ja vam moram govoriti u duhu i istini. Ja želim da to tako i primite. Galačani 5.25 smo rekli. Ako imamo život po duhu, slijedimo duha. Ne težimo za taštom slavom, ne izazivajmo jedan druga, ne zavidimo jedan drugomu. Ne težimo za taštom slavom. Umjetna slava, lažna slava. Ne izazivajmo jedan druga. Zanimljivo mi je to, ne izazivajmo jedan drugoga. Ali gledajte, provocirati, to znači provocirati, širi pjevo te riječi, provocirati, iritirati, izazivati na borbu, ali pazite ovaj drugi dio, u drugom, drugom dijelu ću ja govoriti. Jer meni je ono prvo došlo na pamet kako mene moj brat iritira. Ali gledajte sad ovaj drugu, kako je još veće, upasnije iritiranje. Izazivati na borbu ili na natjecanje. U kraljestvu Božem nema mjesta na natjecanju, to znamo valjda. Niti zavisti,
Moramo obnavljati um. Kad nam dolaze takve misli koje bi nas poticale na natjecanje ili na zavis, na ljubomoru, moramo to alarm mora biti da proradi i da se skoncentriramo zašto, gdje je krenuo to i sasjeći u korijenu. E, korijen za tako nešto može biti u srcu čovjeka i Bog to osvijeti duhom svojim svetim. Mi to prepoznamo, osudimo kao grijeh, odbacimo i zauzmemo Božji stav. E, a problem je to je što u svijetu bi vlada sad jako natjecateljski duh. Ugled, prihvaćanost, položaj, istaknutnost. I onda to sve još dolazi manipulacije, da bi ponekad se moglo istaknuti, moraš nešto izmanipulirati, da bi došlo do nečega. E, Marko 10:41, tko hoće biti najveći među vama, neka vam bude poslužitelj. Toliko o nekoj hijerarhiji ili o položaju, jer u crkvi negdje je naglašeno zakaj, ljudi moji. Zakaj ja vjerujem da vas netko drugi može potaknuti na natjecanje. Zato jer kad grupa ljudi ili neki ljudi naglašavaju neki položaj, kako je dobro biti pastor, pa svi ti dolaze, časte te, donesi cvijeće, vinčeko, gledajte kod duhovnog vođu iznad svega. Ja ne bih htio biti pastor. Prvo zbog toga je dok propovijed delam, znojim se, glava mi boli dva dana, ponekad jer hoćeš biti skoncentriran i proučavaš da ne u slučaju neke krivu riječ. I onda nije samo to, pastor ima i drugih obaveza. Mora moliti za svakoga pojedinog člana i držati crkvu u zajedništvu. On je odgovoran za stado, on je odgovoran za zaštitu stada, svakog pojedinog, prvo svojeg obitelji. I onda još za crkvu, onda dolaze problemi, onda ovaj brat ima ovaj problem, ovaj dođe pastor to rješava, je normalno, pogotovo ako je na plaćima više vremena, ostali smo tako, radimo, pa koliko stignemo, sve je na njemu. Em radiš s ljudima, im dolaze s nikakvim problemima, im objašnjavaš pet put jednu te istu stvar, i ovdje doma s istim problemom, i drugi put je opet dođe, ali nema veze, hvala Bogu na njegovom duhu, koji daje duha blagosti, i strpljivosti, amen. Amen. I zato nas Bog hoće izgrađivati, da budete i vi ljudi jednog dana uskoro, možda već sutra, slušali i pomagali drugima u potrebi. Amen. Jer to je potrebno. Ne samo tu, ljudi moji, dosta ljudi mi iz drugih zajednica dolazi, čujemo se, kontaktiramo na Facebook, jer tam nemaju koga pitati. Jer da tam pitaju, velim, imam problem, taj zove mi ovim grijehom. A, kako možeš imati problem s tim grijehom? Gdje ti je vjera? I onda se osjećaju mali i da samo oni imaju taj problem i zato je meni bilo jako blagoslov razgovarati s Alenom, jer danas smo se vozili doma s autom i on mene pita, kak si? Kaj ima kod tebe i svi? Ali nije pitalo ono s rukama v žepu, kak si? Znate kako pitaju neki, kak si? Ok, sam ti pričam. Ja, dok je on neke, kak si, kaj ima, pričaj ti meni. E, ja sam osjećao crnce, dlačice, ja sam znao, pol mojih problema je riješeno. On je pitao tak, da te pita, idemo neke riješiti. Tako je on pita kako si. Idemo neka riješiti. I riješili smo puno toga, slavu Boga. Jer sam vidio neke stvari koje ja prolazim u životu, koje sam mislio da se samo ja borim, da sam jadan kršćanin. Vidio sam da i on prolazi i da je on neke stvari prošao. I tako je moj duh uživnuo. Zato mi je prošli propovijed o ljuti kad sam govorio, jako onak, bilo bam, onaj stih govorite istinu jedan drugome. Tako vam moram jednom pomoći, ako ti mi rekli kako ste stvarno, najte, dobro sam, slava Gospodu, u Gospodu uvijek je dobro. Pa vjerujem ja da je Gospodu dobro. I problem je taj u braku, imam problema u braku, ja i žena, i dojdem u zatička, recimo, problem dotičnih ljudi je u tome što oni ne komuniciraju uopće. I brak sve više tone, sve više raspada, sve više greške, svaki vuče na svoju stranu, nisu jedno. I problem u tome je, znaš kaj, i znaju obe dva, koji je vaš problem? Premalo komuniciramo. Ok, super. I kaj ste zaključili? Pa da bi trebali više komunicirati. I nakon mjesec dana još uvijek sve gore i još uvijek premalo komuniciramo. Ali znaš da je to rješenje, ono se primi posla. Ponekad je meni bilo, tijelo se odupirlo, pa kao ti, pa viš da ona kriva, gledaš, nemaš šta već sad dok se mi pokaja s njom razgovarati. Idemo dalje na brzinu. Sloboda, onda gdje je duh Božji. Natjecanje izgled, recimo. Neki predodaju vani, u svijetu, dosta izgleda, vidiš ono, izgled. I sad ljudi hvale tu jednu osobu, gledaj kako si lijepo, gledaj imaš lijepu haljinu, gledaj ono, kako si potamljena lijepo. I sad ljudi drugi koji nisu toliko čašćeni, hvaljene, imaju potrebu,
Oni si misle, e, kad bi ja samo solarije ili si malo ono popravila ili da si novu haljenicu tako kupila, malo ljepšu još od njega, da nabavljaju više časa od njega ili od nje. I onda te to te potakne da se ješ natjecati. U službi. U službi. Morate vi, recimo, Alena hvaliti. U, Alene, povijest, ti znaš savršeno, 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 znaš to. Ti, evo, živam kad ti govoriš o povijesti, te sve detalje, sigurno si mnogo vremena provao da si to sve proučio i slava Bogu na tome. I to bi mene moglo potaknuti da se osjećam manje vrijedno, da ja idem se uzimati knjige i čitati povijest, da budem... Ali znate, ne znate toga vidjeti. Ali, to su sve male stvari, ljudi moji. Dvije, tri slike sam bacio, ste skužili kako možemo jedni druge potaknuti na natjecanje. Da neće tuđa sposobnost i sklonosti uzdižemo i cijenimo tu osobu i ono koja je manje dobila pažnje, onda ona hoće postati kao ova, a to ona ponekad ne može, onda ima taj kriticizam, ljubomor, zavist. Umjesto toga dolazi ovo. Gledajte, prema milosti Bog ti daje mogućnosti i prilike i naravno da ćeš dobiti po poslušnosti, a ne po rezultatu. Jedan od natjecanja možete vući ovo. Jučer sam svjedočio. Ja razgovaram recimo s Melitom. Jučer sam svjedočio 5 ljudi spašeni, 2 kršteni s Duhom Svetim. Dojem za tjedan dana, prošli vikend, čudesa, pozdravljenja, 9 ljudi molitvu spasenja spašeno. Inače sam da velim, ako osoba izmoli molitvu spasenja, ne znači da je spašena. I 3 ljudi kršteni Duhom Svetim, 2 su se odlučili sljedeći vikend se krste u vodi. Aleluja, slava Bogu. I sad ja toliko naglašavam svoju službu, jer imam taj dar, recimo, evangelizacije, da se ova druga osoba koja nema taj dar, osjeća manje važnim. I toliko se neki dar naglašava da se druge službe zapostavljaju. Jer se onda gase drugi talenti, smisli, a moja služba nije toliko vrijedna. Ja sam rekao sada, prema milosti Bog daje mogućnosti i prilike, a nagradu ćemo dobiti po poslušnosti. Po poslušnosti, zakaj? Ako me sutra da Bog milost da se susretnem s 4 osobe i ja po duhu razgovaram s tim 4 osobama i oni prime ono što Bog želi dati, 4 osobe. Ali onda sam toliko sretan da odem nekam dalje i ne razmišljam više i nisam toliko sjetio na duha, a Bog je još htio da 2 osobe podučim usput i jedna osoba me zvala, nisam odgovorio na poziv, trebalo me utjeha. Znači imam 4 dobre i 3 propusta. To je, ajde, uzmu 50% sam od ukupne Božje volje, od te milosti koje mi je dao za taj dan, sam učinio. Dok recimo dođem do Melite i Bog je za taj dan dao osobu da bude s mužem i da dođe kolegica kod nje, da ona ohrabri, podigne i zajedno da mole i još stigne pripremiti Gospodinju večeru za nedjelju. I ona od te milosti koje je Bog dao, njoj za službu, koja je isto služba, ako ti, ne znam, pričuvaš dijete od Alena da on stigne napraviti propis za nedjelju, to je isto služba za Boga. I sad, znači, Melita u tom slučaju je jednu nije ispunila, koju je Bog potaknuo i ona je ispunila 90%. Jel dijelo je zamršeno ili me možete pratiti? Znači, jedna osoba uzdiže, a ljudi su bili spašeni, čudesa, a mogu, Bog je da još više milosti, još više pomazanja, ali je napravila samo pola. Dok neka osoba s darom tješenja, služenja, može učiniti baš sve za Boga uvijek u prisutnosti Bože, potaknuta od duha, svjesna duha, i ona je, njezina poslušnost je u postocima veća nego moja. A meni se čini da sam ja duhovni od nekoga druga. To nam sve treba, ljudi moji, da bi duh među nama, za to jedinstvom ovakva učenja trebaju. Možda su teža, ali probajte. Neki možda sad ne razumiju, ali će kasnije biti, kad se nađu u nekoj takvoj situaciji, skužite. Ha, gle, prilike, ovo će me neprijatelj namamiti. Izbor natjecanja može biti potaknut izvana. Kad ti neprijatelj posije sumnju, laž, ti se pokreneš natjecati ili gajiti stav zavisti ljubomere kriticizma. Ja kad sam zadnji put govorio o ljutnji tu malo kratko 5 minuta, sam se svrnuo na petak. Moj brat mi Dalibor mi je rekao, nekak si mi kasnije, ljut si mi nekak. A ljut sam, ja sam. Ljudi moji, ja sam bio u Požegi.
I lijepo je govoriti o velikoj sretnoj obitelji. I onda su bili ljudi iz više krajeva Hrvatske i imali su veliku sretnu obitelj, ali se raspala. Raspala se. Jer je neprijatelj malo po malo sijao neslogu, laži, kriticizam, pogreške koje su se kod nekih ljudi uveličavale, a druge umanjivale i raspalo se. Nije problem stvoriti ljudi moji veliku sretnu obitelj. Neprijatelj vreba. Treba to udržati. Zato trebamo biti oprezni. Oprezni. Evo, ja vjerujem da su ove poruke dobro došle prije, nešto još narastemo. Jer mi, ako se ove nam znali držati, ako bi mogli male sitnice posvađati, onda smo jadni, zbilja. Uvijek se za nekim dječjim igricama, s dječjim stvarima, dječji vrtić smo ponekad. A nekad to može, gledajte, ja sam tu bio najviše ljut. Ljut na neprijatelja. Ljut na neprijatelja. Dok vidiš da su neki ljudi davali cijeli svoj život, vrijeme, novac, da izgrade, da služe Gospodinu za to zajedništvo, za njihov duhovni napredak. I još 5, 6, 7, 8, 10 osobi se priključilo, pa onda i pola crkve i dojdu 2, 3, 4 i razore to. Razore. Zato pazite kaj slušaj, dok neko kritizira, neko ugovara i takve stvari, kaj govori, jer ponekad ti govori lažu bratu. I ponekad i ako je istina, da je svijet tog duha, zakaj ti on to govori? Zato sam još bio ljut onda. Jer meni samo dolazi neprijatelj i govori. I taj dan prije, ili jako blizu toga, kad je to tako tu, kad sam prezentirao tu, ja vjerujem da ste čitali, ako nije još imao ljutnje, dolazi neprijatelj meni. Meni dolazi. S idejom. I onda smo ponekad rekli smo prvo da dolazi neprijatelj, da dolazi znači tak neki korijen iznutra. Gospod očisti, ukloni u redu. A ono ti se želi opet uvući izvana. Nekad kroz brata, sestru, kroz svijet, kroz nekad svijet ti želi nametnuti neka svoja ideja, mišljenja. Prosudimo po duhu Gospodnjem. I sljedeće kad ti baš neprijatelj govori. I misliš se može da si ti ili da je u tebi, a nije. Bog će ti to pokazati. Što dolazi iznutra, što dolazi izvana. Želim vam samo pokazati tu to područje, da to isto postoji, da Bog govori tako. Znate kada meni neprijatelj želi posijati, nametnuti? Dođe mi misao za brata Alena. Šta taj Alen? Došao sad tu u našu crkvu 2 mjeseca, već je kao, tek je tu 2 mjeseca i on sad tu ima 2 propovjedi mjesečno. A ja koji sam tu 3 godine, ja imam 1 propovjed mjesečno. I ja slušam, pogledne, nije od mene. Jer zakaj nije od mene? Jer znam da volim s bratom razgovarati, da se čujemo, da molimo zajedno i da mi uopće nije problem, da bi ja njemu prečuvao djecu samo da on ima propovjed kak spada složen, da ima više vremena. Pa još u stvari, ja tak sam bio razmišljao i tak sam se ja dopirao tim mislima. Pa u stvari, imao sam ja već jednu propovjed, ja sam u stvari njemu dao mjesto, nekom umjesto mene propovjedao. Pa u stvari ono, pa ja uopće ne volim propovjedati, ono, da bi ja sam čeznu, daj propovjed, želim ali kak mi je htio to ovaliti? Nisam ljut bil, zato kad mi je htio toliko uvaliti. Ja bil sam ljut, ali sam ne toliko bio ljut. Koliko sam bio ljut, spoznaju. Znači, đavo i dalje to raditi među nama. I ne samo to, nego su neki već prevareni. To me razljutilo. Snažnom presvjedočenjem duha Božjeg da su neki već prevareni. Među nama. Prepoznajte, uklonite i idemo dalje rasti u sili snazi duha Božjega. Njegovom milošću. I njegovom mudrošću, njegovom jakošću smo rekli. Braćo, ako je upadne tko u kakav prekršaj, nastavljamo dalje Galačani 6. Braćo, ako je upadne tko u kakav prekršaj, takvog vi duhovni ispravljajte u duhu blagosti. Kakav prekršaj? Govorimo ovu gore, tašta slava, ne izaziva jednog drugog da ne zavedi. Prekršaj.
Ako upade ko u takav prekršaj, hvala Bogu da možemo i u tom služiti jednim drugim. Kako? U duhu blagosti. I pazite na samog sebe da i ti ne budeš iskušan. Da se ne djelamo, kak imaš problema s tim, ja sam to već prebolio tu bolest. Bolest se nekad i vraća i kušnje se nekad i vraćaju. Ponekad ti neprijatelj ovo sa strane malo poremeti i već si slabiji tu na gdje si mislio da si jak. Ako tko misli da je nešto, iako nije ništa, sam sebe vara, neka svatko ispita svoje... I pazite na samog sebe da i ti ne budeš iskušan. Nosite bremena jedan druga, te će tako ispuniti zakon Kristov. Nosite bremena jedan druga, te ćete tako ispuniti zakon Kristov. Gledajte, Isus kaže, dajte mi svoje breme. Ja da bi nosio vaše breme, morate mi ga dati. Mene može Bog presvjedočiti u nekom problemu, pa da priđem k vama i razgovaram. Ali isto tako, ako vidite da i znate da može Bog pomoći kroz mene ili kroz nekoga druga, dođite, da popričamo i riješite se. Nosite bremena, terete, veli jedan prijevod. Ali sad, pošto je to u kontekstu ovoga, ne izazivajte jedan druga, tašta slava, natjecanje, taj prekršaj, to je u tom kontekstu i veli, nosite bremena jedan druga. Tu se veli na te neuspjehe, iskušenja, nevolje. Sve to. Ako tko misli da je nešto, iako nije ništa, sam sebe vara, neka svatko ispita svoje vlastito djelo, pa će tako jedino u samom sebi naći razlog slave, a ne u drugome. Neka svatko ispita svoje vlastito djelo, pa će tada jedino u samom sebi naći razlog slave, a ne u drugome. Razlog slave, a ne u drugome. Pazite, znate kako su ti uzimali ljudi slavu? Nekoga su pogledali i pogledali su njegove mane i pogreške, ja sam bolji. Nemojte se uspoređivati jedan s drugima. Da, svatko će nositi svoje vlastito breme. To može značiti da ako imaš breme, ja ti mogu pomoći, ali neće to značiti da ću ti ja nositi cijelo breme, zajedno ćemo nositi to breme. A može značiti to da će svatko nositi svoje vlastito breme, da će svatko odgovarati pred Kristovim sudištem za svoja djela. A poučavani u nauci neka dijeli sva svoja dobra sa svojim učiteljem. Ne varajte se, Bog se ne da ismijavati. Što tko sije, to će i žeti. Tko sije svoje tijelo, iz tijela će žeti propast, a tko sije u duh, iz duha će žeti život vječni. Neka nam ne dodija činiti dobro, jer ćemo u svoje vrijeme žeti ako sad ne malakšamo. Prema tome, dok imamo povoljnu priliku, činimo dobro svima, posebno onima koji po ovoj vjeri pripadaju istoj obitelji. Velika, sretna obitelj. Kažem ljudi, disciplina Duha Svetoga je jako, jako važna, rekao bih i neophodna. Neophodna. Škola Duha Svetoga. Možemo moliti. Bože, predam ti cijelog sebe, cijelo svoje biće, da me ti vodiš, da me ti mijenjaš. I Bog je strpljiv sa nama. Još jedna zamka i zadnja, gdje neprijatelj jako dobro funkcionira, to je nesporazum. Nesporazum. Nesporazum u komunikaciji, krivo smo se čuli, krivo smo se razumjeli, pogotovo u porukama, ja sam isto 5-6 puta doživio pokvarenog telefona i ja dobro namjeru nekaj napišem ili velim, ali osoba je toliko kritizirana od svih drugih ljudi, da je i ovo moje dobronamjerno uputstvo osjeća kao kritiku. I to znači da odbija me, odbija Duha Božjega koji želi ukazati na nešto. Nesporazum isto zbog toga, bilo mi jako čudno kad propovjednik propoveda, ljudi ga mogu pogrešno čuti i razumjeti. Zato je važno u kojem duhu slušamo. Vačmanija sam čitao, to me potaklo da o tome govorim. Mislio sam ovo je sve sitno, to se rješava, ali ovo dok sam pročitao nisam mogao vjerovati. Veli, bili na jednoj propovjedi služili ljudima i govori propovjed, točno po stihu,
Efežani, milošću ste spašeni, ne po dijelima, milošću. Idemo baš da Efežani, ovaj nevjerovatno, to je mene potaklo da još više pazim, pratim, slušam. Efežani 2.8. Da, milošću ste spašeni po vjeri, to ne dolazi od vas, to je dar Boži, ne dolazi od dijela, da se to ne bi hvalisao. Ne dolazi od dijela. I sad jedna osoba poslije te službe dolazi do drugih 2, 3, 4 osobe i širi neslogu. Kako? Veli, jesi ti čuo ovo propoje danas? Ovo nije ništa drugo nego samo nagovaranje na djela. Kako je on došao do tog zaključka? A govorim je, milošću ste spašeni po vjeri, ne po djelima. Jer on je već došao na tu službu kritički da bi našao neku grešku. I našao je. Ali zašto on tako vidi? Tako dok ja služim drugima i ja svi kršćani mnogo u doktrine za pletu, onda im ja objasnim, gle, ja vjerujem da ti tako vidiš, jer me Bog pred svjedočem nemoj govoriti ljudima da vide krivo ili da lažu, i oni zbilja tako vidu, vide. Jer bio mi jedan primjer, veli, kako bi ti daltonistu mogli reći da laže? Jer daltonist, sve ja pitam daltonista kakva je ovo boja. On bi rekao, ne znam, oni vide crno bilo i nijanse, rekao bi bilo crno, ja li lažeš, to je crveno. Ali ne vremu reći da laže, on zbilja tako vidi. To je uvreda za čovjeka. I to je pogrešno, jer on zbilja vidi da je to crno. A ja vidim da je crveno. A zakaj on tak vidi? Da li sam ja u krivu ili on u krivu? Zato veli, oni koji su čista srca gledat će Gospodina. U ono vrijeme zrcalo. Je bilo bakra, ja mislim, željeza. I on se moralo politi. I kad se ti pogledao, to nije bila sjajna slika. Vidi, kao mi sada koji gledamo nejasno, kao u zrcalo. Nejasno je ono. I onda moraš spolirati to. I onda se pogledaš i vidiš malo bolje. Još uvijek je nejasno. Ali ako dugo ne poliraš, čađar se gore prima i još je nejasnije. I tu je najbolja slika da moramo se čistiti kroz riječ u tih stvari. Još ćemo više vidjeti Gospodine pokajanje, ako priznate svoje grijehe, očistit će vas od svakoga grijeha. I onda to duhovno oko koje mi vidimo se čisti možda. Pa bolje vidimo Gospodina. Uši se treba isto čistiti, bolje čujemo. Isus je rekao da ne čini ništa nešto što bi da Otac čini. Meni je bilo interesantno, ja uvijek tako sa ženom ili sa nekim bratom poslije propovjedi komentiram. I kaj ti tako, kaj si čuo, kaj si podijeli sa mnom, se nadopunjavamo. I vidim da neke stvari promaknu ljudima. Neke čak sam se više puta uvjerio da ljudi pogrešno shvatili. Da smo jednu istu poruku drugčije shvatili. Nekad sam ljudima, nemam vremena svima sve te na kojih je zanimljivo, pa im samo propovjed šibnem, pošaljem im propovjed. I prvo kao najviše smeta je to kad ljudi vele, imam problem ovakav i ovakav, muči me ova i ova tema. I ja, super, ako te muči, to znači da u tebi ima potrebu da dođeš do odgovora, a evo ti mišljenje jedno. Daj provjeri se da možda vidiš drugu stranu i tako. I mjesec, dva, tri, ništa, najbolje slušali. Ljudi slabo čitaju, ja ne znam, vi čitate ovo kaj vam ja dam duhom podijelim. Ali ja mislim da bi trebalo biti na blagoslovu. S tim svrhom je pisano, s tim nakonom. I to je nesporazum. I zato morate pratiti, možda meni ćete nešto zamijetiti da sam krivo se izrazio ili krivo rekao, ali daj promatite duh, tu čežnju, stav, zakaj je to problem, da ja želim zbilje dati vam najbolje. Možda morate ponekad pratiti i učenje od prije. Pa kako me sad je to rekao, to znači tako, pa možda to nisam mislio kako se ti shvatilo. Pa onda ponekad ako vam se tako nešto veli pitajte, imam par ljudi koji su poslije službe pitali, jer su me zbilja krivo shvatili, kako si to mogao tako reći? Ili kaj je on htio reći? I dok sam objasnio, a da, krivo sam shvatio i sve dalje, super, sve pet. Nemojte da se to gumila. Da se sve više krivo i krivo shvaćava, jer bi se trebali sve bolje i bolje shvaćati, ja mislim. Ovo sam podijelio sa vama. Nekoliko zamki zloga. Nekoliko s primjerima da ukažemo da i kad se mi nađemo u nekoj situaciji da možemo prepoznati Duhom Božim. Ali ove stvari su važne jer su meni kod tih spoznaja su me
više opreznim učinile, više budnim. I ljudi su, kako sam rekao, Božji posao je bio povjeren sinu, kad je bio na zemlji, sad je povjeren crkvi. Božji posao. Crkva ima odgovornost. A ova je škola Duha Svetoga. Amen. Imam još jednu opomenu ako hoćete. Vjerujem da je odgovoran. Zadnju opomenu koju sam imao, vjerujem da je bilo Duha, ne znam koliko vas je vas primilo, je to da smo malovjerni u pogledu trajanja vjerovanja Bogu. Da je Bog neke stvari obećao i mi smo jedno vrijeme vjerovali i onda smo prestali vjerovati. A sad je bila opomena ta, meni, prvome, ali Bog rekao je podijeljen crkvi, da Bog ima nešto protiv nas. Da smo spori. Kad nas Bog na nešto potakne, da učinimo, previše uklijevamo, spori smo. Ponekad Bog kaže učini to brzo, vidimo u stihovima nekako, brzo. Evo stih 1, Djela apostolska 10, 20. Hajde, ustani, siđi i pođi s njima, ne premišljajući, jer sam ih ja poslao. Ne premišljajući znači ne okljevaj, ne sumnjaj, ne dvoumi, ne prepiri se, preferiraj kako bi radije. Ponekad ti Bog daj način. Pa bi se mi prepirali, Bože, pa zašto? Pa možda to nije, pa možda to ovako. I još jedna. Djela apostolska 9, 38. A da je Petar, a kad je Lidija blizu Jope, a kad je Lida blizu Jope, učenici čuši da je Petar u Lidi, poslaše k njemu dva čovjeka s molom, dođi k nama, ne okljevaj. Ne okljevaj, ovdje je grčka reč okneo. Nesklon osjetiti, biti spor, ustručavati se, odgoditi. Ponekad stvarno kad nas Bog tam nešto potakne, imamo priliku, sada možda vam Bog da još jednu priliku, dva prilike, treću priliku, a ponekad je zbilja neka jako važna. Za njega u kraljevstvu. I trebamo biti brži, osjetljivi, ne okljevati. Možemo se pomoliti za kraj. Evo će nebeski stvoritelj, svega na nebu i na zemlji, ovdje tvoje ime uzdižemo, ovdje tvoje ime hvalimo, Gospodine, tvoj karakter, Gospodine, želimo još više upoznati tebe, Gospodine, tvoje ime želimo proslaviti, da gledamo tvoje lice, Gospodine, da se preobličavamo u taj lik, Gospodine, da mi objavljujemo tvoje djela svijetu, da se ti kroz crkvu manifestiraš ovdje, da umnožiš svoje darove, Gospodine, da služimo tebi na čast, Gospodine. Svako natjecanje nek se makne od nas, iz naših misli, iz naših srca, iz naših okolnosti, Gospodine. Svaka ljubomora i zavist, klevetanje nek se makne u Isusu ime od nas, Gospodine. Ovdje je crkva pozvana da živi čistim i svetim životom, Gospodine. Jesi ti svet i mi ispovijedamo da tvoja riječ istinita je, da je tvoje djelo sveto, Gospodine. I ovdje ti radiš među nama svoje sveto djelo i ne želimo, Gospodine, svojim dušom, ne učišemo okaljati tvoje djelo. Ne želimo, Gospodine, da zaštopamo, da kočimo, da se širi tvoje kraljevstvo, Gospodine. Želimo da se te raspiruju duhom dali u nama. Želimo, Gospodine, tvoja snaga i jakost djeluje u nama. Želimo, Gospodine, da se tvoj duh sveti u našem duhu, Gospodine, pokrene. Jednostavno da nas naučiš kako da mi damo da ti više živiš kroz nas, da ti više djeluješ kroz nas, molimo te, Gospodine. Ti si taj koji nas podučava, s tebi se utječemo. Svako od nas, Gospodine, ti podučavaš na svoj način, možda na drugačiji, imamo drugačije probleme, ali, Gospodine, ti cijeniš tu raznolikost, Gospodine, ti radiš sa svakom od nas, ti poznaješ svakoga od nas. Daj, Gospodine, da vidimo da se mi ne trebamo boriti s nekim grijesima tako da ga mi želimo srušiti, nego da slušamo tebe i damo tebi se na opravljanje, da ti srušiš, Gospodine, sve što nije po tvojoj volji i zamijeniš istinu, zamijeniš, Gospodine, tvoja riječ, živa i djelotvorna dođe u naše živote i da učini svoj posao. Mi, Gospodine, uzimamo riječ samo kao riječ, kao slovo. Mi znamo da tvoja riječ koja dolazi, Gospod, dolazi u sili i snazi, koja ima život u sebi, Gospodine. Taj život mi trebamo. Ti si nam dao taj život, Gospodine, u naš duh, po svojem duhom svetu. Tvojom milošću, Gospodine Isuse, koji si ti omogućio nama, utišao si na križ, ti si prolio svoju krv, Gospodine, za nas.
Gospodin, ti si uskrsnuo, treći dan mi ispovjedamo takvu vjeru živoga Boga koja je danas živi, djeluje ovdje na zemlji, u nama i među nama. Bog radi u mojem životu. Neka svaki kaže, Bog radi u mojem životu. Bog radi u mojem životu. Slava Isusu, jer Bog radi u mojem životu. I Bog zna što najbolje je za nas. I slava Isusu. I mi ti želimo, Bože, još više dopustiti da ti djeluješ. Otvori nam oči, Gospode. Otvori nam oči da vidimo tvoju ruku, da se pokorimo, da se ponizimo pod tvojom rukom. Da je, Gospode, otvori nam oči da vidimo tuđe potrebe, braći u potrebe, ovdje u ovoj biti, da služimo, Gospode, tvojom milošću, Gospode, tvojom snagom, aleluja. Slavimo te zbog toga, blagoslivimo ono braći srce koji danas nisu sa nama. Gospode, ono nam nedostaje, Gospode, ono se dio uda ovog tijela. Mi se radujemo kad ih vidimo, Gospode. Ti umnažaš svoju silu i snagu i van ove zajednice. I hvala ti što djeluješ i na poslovima gdje mi radimo. I mi još više ćemo povjerovati, Gospode, i biti poslušni tvoje riječi, da molimo, Gospodine, za one koji te ne poznaju, da blagoslivljamo one koji nas proklinju, Gospodine. Gospodine, i aleluja, Gospodine. Aleluja, Gospodine. Aleluja. Oprosti im, Gospode, jer ne znaju što čine. To je jako snažna, ljudi, moja molitva. Oprosti im, Gospode, jer ne znaju što čine. Neki ih Gospode obrati. Zli je taj koji ih tjera i koji ih drži u ropstvu tame da ne vide svjetlo. I molitva je ono što možemo najviše neprijatelju učiniti je da ti ljudi koji njih upotrebljava i drži u zarobljeništvu, da ih Bog oslobodi. Da im Bog pokaže svoju snagu i moć. I molite. Posredujte. I ne budu ljeni čineći dobro. Amen.